Župnika i njegove vjernike u kraju bez katoličkih crkava pronašli smo u podrumu obiteljske kuće Slobodanke Pokorne, gdje je malobrojna zajednica vjernika završavala obrede Velikoga petka. Ima nas prilično dosta, ovdje smo zakupili ovu prostoriju, na drugom mjestu nemamo, ali na svaki način pokušavamo da dobijemo plac da bi izgradili našu crkvu. I imamo gor na Fetiji i temelje zvonika i crkve, ali su nam je uzeli i prodali drugome, pa sad muku mučimo da vratimo to da bi tude pravili našu crkvu. Nakon zvornika, fra Joso Oršolić odmah je otputovao u Srebrenicu. Desetak vjernika strpljivo ga je čekalo u spomen kapeli Svete Marije, sagrađene na temeljima Franjevačke crkve i samostana iz 13. stoljeća, prema kojima je Franjevačka provincija Bosne Srebrene dobila ime. Njegovim dolaskom 2016. župa se preporodila. Ja bih radije kazao da su vjernici na ovome prostoru zapušteni na neki način i našom krivnjom nas samih svećenika, a isto tako i nemarom države, jer htjeli priznati ili ne, mi kršćani katolici na ovim prostorima praktično nemamo nikakvih prava. Poslije 300 godina prva polnočka je bila 2016. godine. Prošle godine prvo krštenje je bilo malog djeteta, a zatim se krstila jedna naša vjernica koja je već u godinama. I to je bilo prvo, znači dva krštenja, ta se vjernica koja je već u podmakloj dobi krstila, krizmala i prvo u priče sprimila. Sam taj dolazak, sam duhovno ispunjena i duhovno i vjerski, puno mi znači. Naravno, družimo se s ljudima, lijepo nam je, sve svece slavimo, dolazimo na misu, crkva je uvijek puna. Živa crkva u ovim se krajevima obnavlja na temeljima pradavnih franjevačkih samostana koji se još čuvaju u kolektivnom sjećanju Hrvata katolika. Temelji franjevačkog samostana i ovdje u Zvorniku i isto tako i u Srebrenici su u privatnom vlasništvu i na neki način su na tim temeljima izgrađene obiteljske kuće i pitanje kada, ali vjerujem da će uz Božju pomoć i dobre i naše molitve i dobre ljude, da će doći vrijeme kada će nam se vratiti naši temelji, kada će se živa crkva i duhovno i materijalno obnoviti. Stariji se sjećaju vremena kad je Izvornik imao katoličku crkvu, srušenu 1946. godine. Od vlasti očekuju pomoć u gradnji nove. Mi ni dan danas još nemamo ni slova odgovora od općinskih vlasti, barem nekako zamjensko mjesto. Nastojimo sa vlasnikom gdje je bio Franjevački samostan i crkva, jer je to kupio jedan privatnik prije par godina. Sada nas, evo, kao i ovdje u Srebrenici, tako isto i u Zvorniku ucjenjuju nekakvim bajoslovnim ciframa, gdje se recimo za nekih 300 kvadrata traži 200-300 tisuća maraka. Pamtim temelje crkvi na Zvorniku. Drago mi je što će crkva biti obnovljena. Ovaj naš fratar je to uzeo na sebe i već smo donekle došli. I župljani iz Zvornika, Bratunca i Srebrenici, nadam se da će imati katedralu malo. Stalna nazočnost svećenika u župi donijela je velike promjene u životima katoličkih vjernika. Ljudima je probudila nadu. Pričešćivalo se jedno dvoje i ti stranci koji su dolazili. Međutim, a zašto? Zato što smo svi bili u mješovitim brakovima. I onda je naša crkva odobrila da mogu i ti iz mješovitih brakova uz sporazum supružnika. Tako da je prošle godine ili koliko je već i ove godine, preko 10 parova je prihvaćeno, u crkvi je vjenčano i sad vidite da se pričešćujemo gotovo svi u ovoj crkvici. Zato Hrvati i župe Zvornik Srebrenica s pravom očekuju pomoć mjerodavnih općinskih i entitetskih vlasti u gradnji svoje crkve. Ne traže ništa više, niti manje, nego što imaju druga dva naroda u ovom dijelu Bosne i Hercegovine.